Otac James Manjakal je indijski katolički svećenik i karizmatik svjetskoga glasa, a ostao je zapamćen nakon desetaka seminara održanih u Hrvatskoj početkom novog tisućeća kao gorljivi propovjednik kojega su pratili brojni znakovi i čudesa. Nedavno ga je blagoslovio i papa Franjo te čitav njegov rad i poslao ga u svijet širiti evanđelje. Poslušajte što se dogodilo ocu Jamesu za vrijeme jedne svete mise. Ova vijest je objavljena prvi put 2019. godine. Kada je bila pretvorba za vrijeme svete mise, otac James počeo je mucati i nije mogao izgovarati riječi. Sav se zgrčio od boli, a inače je u kolicima. Svi su se odmah strčali i priskočili u pomoć. Svećenici, njegova prijateljica Gabi i njen sin Riči koji je doktor i koji se brine o njemu. Nakon izvjesnog vremena počeo je plakati i Riči je prevodio kako je Patre James imao viziju cijele Europe, a njegove su riječi bile ovo. Vidio sam kako ubijaju djecu i razna mučenja, strašno. Otac James je preklinjao narode Europe da počnu moliti, da se osnivaju molitvene zajednice, molitvene grupe ili skupine. Pozvao je kršćane i sve koji se osjećaju pozvani da evangeliziraju i proklamiraju Isusa na svakom mjestu. Njegov je zadatak da ide po zemljama i pripremi narode Europe na progon. Europa se nalazi u crnilu. Imamo kršćanske korijene, ali smo Boga odbacili, rekao je otac James. On je prije dobivao proročke vizije za Europu te je poručivao Probudi se Europo, inače ćemo svi propasti, ukazujući na znakove vremena na koje moramo obratiti pažnju. Vrijeme je da se Europa probudi i vrati gospodinu Isusu koji je jedini zaklon i pomoć, napisao je otac James i nastavio – trebate znati da su donedavno ovo bile katoličke i kršćanske zemlje. Sada u tim zemljama na nedjeljnu misu ne ide ni 4% stanovništva, a to je minimalan zahtjev za kršćanski identitet. Mnoštvo je nekrštene djece, veliki broj muškaraca i žena živi zajedno izvan braka, mali broj ljudi ide na ispovjed ili prima druge sakramente, a obiteljska molitva ne postoji. Istina je što je prorok Jeremija rekao, napustili su Boga i izvor života. Razvodi, istopolne zajednice, pobačaji, eutanazija i svaki drugi oblik nemorala legalizirani su u tim zemljama. Oni su poput Sodome i Gomore. Među njihovim stanovnicima nema ni straha od Boga ni od čovjeka. Gospodin sigurno nije zadovoljan, niti sa tim, a niti sa drugim sličnim zemljama. Mislim da stiže Božja kazna i odmazda. Sada je vrijeme da osobe na vlasti, a i sveukupno stanovništvo tih država okrenu svoje oči gospodinu i počnu zazivati njegovo ime, jer svatko tko zazove ime Božje bit će spašen. Vrijeme je za pokajanje i promjenu ponašanja, i odluku za život u skladu s Božjom voljom. Gospodin govori, vratite se meni i ja ću se vratiti vama. Naš Bog, Isus, je milosrdan i blag. Kada su se nakon nojnog poziva ninivljani pokajali i Bog se pokajao i promijenio svoj plan da ih uništi. Vrijeme je da se kršćanska Europa probudi i vrati korijenima svog života i kulture, a to je krist i kršćanstvo. Ona se treba odreći hladnoće, mlakosti i ravnodušnosti prema Kristu i crkvi koji jedini imaju odgovore i rješenja za probleme današnjice. Ako Europa prizna svoju vjeru u Krista pobjednika, on će stati uz europljane i dokrajšiti njihove sadašnje neprijatelje. Također, vrijeme je da se političko vodstvo Europe ujedini u Kristu za borbu protiv neprijatelja. Žalosno je što je Europa razjedinjena. Neprijatelj koristi te podjele. Molim da se Europa ujedini u vjeri u Krista i crku i raste u miru i blagostanju. Želim i molim da svi europski kršćani spoznaju snagu Krista, njihovog spasitelja i gospodina. Neka Marija, majka Kristova i kraljica Europe moli za spas Europe, rekao je otac James Manjakal svijetu.